HCR-u, hvala svim vojnim vlastima koje nam svake godine omoguće vojne letjelice da dođu i da uveličaju ovaj program. Pogotovo Mig uvijek, koji je bio letjelica i našeg pokojnog Rudija u čiju čast sve ovo se događa. Dakle, namjestio se Mig za zadnji prolaz, 250 do 1000 km otprilike njegova je zračna brzina sada. Nemojte to brkati sa probijanje zvučnog zida. Treba puno veća brzina i veća visina da bi se probio zvučni zid, ali to se ne smije raditi. Evo ga ide, vidite, to je velika brzina, vidite kako uopće ga ne čujete, tek kad prođe, onda ćete ga čuti. Evo ga, Mig je uglavnom svoj program završio, ide još jedan prelet i onda ide kući. Vidi ga. Poslije ovoga ide penju. Hvala svima koji su sudjelovali i omogućili da se ovaj program održi. I još jedan podsjetnik u ovom odlasku Mig-21.